Postojali smo prije mnogih, razvijali diplomatske odnose kada mnogi za njih nisu ni znali. Živjeli život, radili, gradili, stvarali, trgovali. Znali smo i umjeli, od uvijek. Prije svega razviti dobre odnose s drugima, pa i preko granice. Tome svjedoči i povelja Kulina Bana, pisana na današnji dan 1189. godine. Najstariji je dokument koji još jednom potvrđuje državnost Bosne i Hercegovine. Dokaze da smo postojali imamo i u drugim dokumentima napisanim vijekovima prije, koliko god to neko poricao. Povelja Kulina Bana jedan je od najstarijih dokumenata južnoslavenskih naroda. Upućena je stranom vladaru, zato je posebna. Ono na što se obavezao Kulin, primjer je kako se moglo vladati, da se znalo. Povelja je vezana za Visoko, gdje je između ostalog i stolovao ban bosanski Kulin. Tamo gdje su krunisani kraljevi, kralj Tvrtko I Kotromanić. Danas je dan grada Visokog. Svima vam želimo srećan dan grada. Ja, Ban, bosanski Kulin, obećavam tebi, kneže Krvašu, i svim građanima Dubrovčanima, pravim vam prijateljima biti od sada i do vijeka i pravicu držati sa vama i pravo povjerenje, dokle budem živ. Sadržaj ovo povelje Kulina Bana, jednog od najstarijih dokumenata koji priča o Bosni i Hercegovini narodima koji tu žive, zvaničan dokument o trgovinskoj saradnji, slobodi kretanja ljudi, ideja, roba te garantovanim pravima kogod se nađe na tlu zemlje bosanske. U zavičajnom muzeju Visoko ploča koja je pripadala crkvi za koju historičari kažu kako je Ban Kulin sagradio krajem 12. stoljeća, potom je pisana i povelja. Nastanak jednog takvog dokumenta sa sadržajima koji ona pruža pokazuje formiranje jedne organizovane teritorijalno političke zajednice države u pravom smislu riječi koja je imala svoj dvor, pisarsku kancelariju, razvijenu diplomatsku aktivnost, dakle sve ono što čini državu državom, a koja je personifikovana u jednu instituciju vladara. U tom slučaju to je bio Ban Kulin. Ta povelja, kako mi nazivamo povelja Kulina Bana, je jedno svjedočanstvo o intenzivnom privredno-ekonomskom razvoju. Bili su Dubrovčani lišeni oporezivanja. Držalo se dogovora jer takvo obećanje sadržaje povelje. Nije se dovodilo u pitanje hoće li biti potpisano ili ispoštovano, a suština joj je bila da sve što se proizvede dubrovački trgovci mogu izvesti i prodati, objašava nam fra Ivan Nujić. Čuvari Bosne onoga prije i poslije analizirali su i izučavali povelju kao jezički spomenik. Pisana je bosanskim književnim jezikom, ćiriličnim pismom, bosančicom i latiničnim pismom na latinskom jeziku. Ona ima neke zanimljive riječi, zanimljive konstrukcije, ona je zanimljiva i zbog svoje grafije. Zanimljiva je zbog svoje strukture, literarno, pisana je po nekim pravilima kako se pišu inače dokumenti te vrste u to vrijeme. Dakle, na početku invokacija u ime Oca i Sina i Duha Svetog, amen, ja, taj i taj, dakle, ko, kome, šta, o čemu, zbog čega, uz koje uvjete, koje privilegije i onda prisega na kraju. Neka mi ovo, neka mi ono i tako dalje, ako ne, jel? I na kraju potpis, jedan sasvim lijep primjer diplomatske prakse. A nedaleko od Visokog mile zidine koje izgledom ne podsjećaju da su ovdje stolovali kraljevi, da su se održavali sabori, pisane i druge važne povelje, iako je danas zaštićeno područje. Mjesto koje je poznato kao mjesto krunisanje i ukupa Tvrtka prvog Kotromanića, prvog bosanskog kralja, je služilo kao mjesto, ne samo kao grobno mjesto bosanskih kraljeva, mjesto gdje su održavali bosanski sabori, stanak, mjesto gdje su između ostalog napisane dvije vladarske povelje. I pored Mila, naravno, tu su i Moštri i Podvisoki. Dakle, na vrlo malom području imamo veoma važne ne samo privredni, nego i političke centre. Zna svijet za ovu lokaciju. Na Milama srećemo Holandžanku Trajni Blerstu. Kroz cijelo Visoko, pješice do Mila. Ovo je posebno mjesto, Visoko je okolina, zato sam samo željela biti ovdje danas jer grad Visoko ima historiju. Ovdje su pisani važni dokumenti u historiji svih nas. Prosto sam sve željela vidjeti. Možda je ovo sve bilo veće, ali su izgradili kuće ovdje. Mislim da je ovdje crkva, da ona negdje ispod. Očuvana je povelja Kulina Bana u tri primjerka. Spori se u vezi s tim je li riječ o originalu ili prepiskama, no ni jedan primjer nije u Bosni i Hercegovini. Jedan je u Rusiji, dva u Dubrovniku. Mnogi su naši dokumenti, dokazi
o kulturnom, ekonomskom, političkom ili kakvom sve ne životu u Bosni i Hercegovini nestali u stoljećima koja su obilježena progonima, stradanjima, paljevinom. Mi bismo mogli nekako, evo, kad bi nam to bila jedna lekcija, mogli bismo malo više samopoštovanja pokazivati prema samima sebi. Da nam je važno to kako se odnosimo prema ne samo svojoj baštini, prema kulturno-povijesnim spomenicima. Evo pogledajte ovdje crkva u Arnautovićima, srednjovjekovim Milnima, je ta jedna, tako da reći, u ruševnom stanju i ta, nakon konzervacije ponovno je, dakle, nekako opustošena i jadno izgleda. Jer ona će onima poslije nas pričati o nama i o onima prije nas, tako o državi, o našem kodu, životu i življenju.